And those he murdered, he would mourn as though a friend had. Britnova opera Silovanje Lukrecije, posljednja ovosezonska premijera splitskog HNK. Glazbeno remek djelo nastalo sredinom 20. stoljeća, izvodi se uoči 100. obljetnice Britnova rođenja. Opera je međunarodni projekt, postavljen u koprodukciji s madridskom fondacijom Artemus i tršanskim teatrom Verdi. Uzbudljiva priča o tragičnoj sudbini Rimljanke Lukrecije iz 500. godine prije Krista, jednako je intimna koliko i politička. Lukrecija vjerovala dakle u sustav republike, republikanskog sustava parlamentarizma i tako dalje. Međutim, što se dogodilo? Dala je žrtvu, a zavjerenik je već pripremio diktaturu. Silovanje Lukrecije potaknulo je politički prevrat, pobunu Rimljana protiv etruske monarhije i stvaranje republike. Opera je komorna, glazbu izvodi orkestar s 14 članova, a pjevačka je podjela međunarodna. Svega Britin je bio veliki esteta i same te njegove točke polazišta možemo uzeti u obzir da je sama opera u svoj srži zapravo lijepa. Melodioznosti i osjećaja za dramaturgiju operne scene, Britna su kritičari nazvali Verdijem 20. stoljeća. Njegova opera Silovanje Lukrecije nakon Splita premijerno će biti izvedena u Trstu i Madridu. It is all! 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 It is all!